uvažena državna tajnice, da točno je, nemamo još uvijek strategiju razvoja poljoprivrede, nemamo definirano koji su to strateški pravci razvoja, nemamo definirane ni osjetljive sektore, a mi iz HSS-a i ja osobno smatram da je i svinjogojstvo jedan od osjetljivih sektora u poljoprivrednoj proizvodnji i podržali smo u proračunu prijedlog da se osigura 65 milijuna kuna za potpore govedarstvu, 5 milijuna kuna za ovce i koze, 3 milijuna za sustav krava tele i nije nam jasno zašto je svinjogojstvo ostalo po strani, pogotovo kad znamo da je ovo vrlo osjetljiv sektor, da je u Hrvatskoj devastiran, da je od ulaska Hrvatske u EU naše svinjogojstvo nestalo, da preko 70% svinjetine uvozimo u RH, a imamo tradiciju i iskustvo uzgoja svinja, tova svinja, prerade i prepoznati smo i po suhomesnatim proizvodima, ne samo u Hrvatskoj nego i izvan Hrvatske. Na vratima nam je i afrička svinjska kuga i vrlo realna je opasnost da već sljedeće godine se pojavi i u Hrvatskoj, a vi nemate osigurane ni jedne kune u proračunu za potpore svinjogojstva. Veliki problem je i uzgoj, odnosno rasplodne krmače, naš reproduktivni materijal, najveći dio se prasadi uvozi. Mi praktički omogućujemo razvoj poljoprivrede Nizozemske, Njemačke, umjesto da pomažemo razvoj naših obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i ono što imamo kapacitete u Slavoniji i šire, jer ima niz praznih objekata u kojima bi se to moglo odvijati. Vidjeli ste da je veliki otpor i u vašem klubu, u klubu HDZ-a, što je svinjogojstvo izostavljeno. Željeli smo vam ovim amandmanom pomoći da svinjogojcima date šansu da opstanu na tržištu, da našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, a i našim potrošačima damo svinjetinu iz Slavonije, iz Hrvatske. Nažalost, odbijanjem amandmana to neće biti moguće. Tražim glasovanje. Hvala. Sljedeći je 26. amandman je Kluba zastupnika MOST-a nezavisnih lista.